Što ako jedna poruka greškom može promijeniti cijeli tvoj život? Majka. Vapaj. Odgovor koji nitko nije očekivao. Ono što slijedi jače je od bilo kojeg filma. Prije nego što započnemo ovu dirljivu priču, pozivam vas da se pretplatite na kanal i uključite zvonce. Tako ćete uvijek prvi saznati kada izađe nova priča. A u komentarima mi napišite odakle nas gledate. Iskreno me veseli pročitati svaku poruku. Ana je sjedila na hladnom linoleumu svoje male kuhinje u Sesvetama, zagrlivši svoju 4-godišnju kćer Emu, koja je drhtala od temperature. Bilo je prošlo ponoć, zima se uvukla u stan kao nepozvan gost, a plamen na staroj plinskoj peći već je odavno utihnuo. Nije bilo ni mlijeka, ni kruha, ni paracetamola za Emu. Mobitel u njezinoj ruci treperio je na 3% baterije. Na ekranu aplikacija za razmjenu poruka i poruka, koju je Ana već 10 minuta gledala, brišući i ponovno tipkajući. Napokon je duboko udahnula i napisala: "Oprostite što smetam. Ovo je možda glupo, ali ako netko može pomoći, mojoj djevojčici je loše. Nemam više ni za mlijeko. Samo 200 kuna bi pomoglo da dođemo do sutra. Hvala." Kada je pritisnula bi pošalji, osjećala se kao da je izbacila vlastito srce kroz poruku. Bila je to poruka upućena jednoj Facebook grupi pomoći, ali greškom, zbog automatskog ispunjavanja broja, otišla je kao SMS poruka, poslana nepoznatom broju koji joj nije bio ni poznat ni spremljen. Ana je opsovala tiho i spustila mobitel. Znala je da odgovor neće doći. Tko bi normalan odgovorio na takvu poruku u gluho doba noći? Emi su se usne sušile, a obrazi su joj gorjeli. Ana ju je poljubila u čelo i čvršće privila u sebe. Srce joj je bubnjalo tako glasno da se pitala čuje li ga i dijete. I taman kad je počela tonuti u bespomoćan san, mobitel je zatreperio. Jedna poruka, ne broj koji je prepoznala, samo tekst: "Koji je broj vašeg IBAN računa?" Ana je zurila u ekran kao da sanja, požurila je otključati uređaj, nesigurna da li je to stvarno poruka ili neka stara notifikacija. Poruka je bila stvarna. Pa opet, bila je sigurna da je poslala poruku potpuno pogrešnom broju i sad odgovor, bez pitanja, bez osuđivanja, samo konkretno pitanje. Ruke su joj drhtale dok je unosila broj računa. Ubrzo je stigla nova poruka: "Provjerite račun. Hrana stiže kroz 40 minuta. Mlijeko, lijekovi i nešto osnovno za dijete." Ispod toga ništa više. Ana je zurila u ekran. Tko je ta osoba? Što znači ovo sve? Ali nije imala vremena za sumnju. Emu je trebalo nahraniti. Ako je ovo san, odlučila je, neće ga prekidati. 45 minuta kasnije netko je pozvonio. Bila je to dostava iz velikog trgovačkog lanca, puna torba s osnovnim stvarima. Mlijeko, lijekovi, dječja kašica, pelene. Niti jedan papirić, niti jedno ime. Vozač samo reče: "Plaćeno online." I ode. Ana je stajala na vratima, držeći torbu kao da je dobila zlatnu medalju. Onda se okrenula prema Emi, pomogla joj uzeti sirup i ulila malo toplog mlijeka u šalicu. Dijete je zatvorilo oči i prvi put nakon sati zaspalo mirno. Kada je ušla u aplikaciju banke, vidjela je uplaćen iznos od 2000 kuna. Poruka uz transakciju glasila je: "Za miran san, nije potrebno vraćati, samo živi." Ana je osjećala da joj nešto stiska grlo. Nije to bio samo novac ni pomoć. Bila je to poruka koja joj je slomila i zakrpala srce u isto vrijeme. U njezinom svijetu, gdje je sve bilo borba, netko je odjednom odlučio biti tišina koja liječi. Htjela je zahvaliti. Tipkala je poruku: "Ne znam tko ste, ali spasili ste nas večeras. Hvala vam, nikada to neću zaboraviti." Odgovor nije stigao. Sljedeća 3 dana prošla su u nekoj vrsti tišine i smirenosti koju Ana nije osjetila godinama. Ema je počela jesti. Temperatura je pala. Stvari su počele dobivati boju. Ana nije više slala poruke.
Samo je nekoliko puta pogledala onaj broj. Htjela je znati tko je ta osoba. Muškarac? Žena? Star? Mlad? I zašto? Četvrtog dana mobitel je zazvonio. Ne broj, nego poziv s istog nepoznatog broja. Ana je osjećala kako joj srce udara u grlu. Javi se, glas je bio muški, dubok, ali miran. Ana, da, rekla je, glasom koji je više šaptao nego govorio. Nemoj se bojati, ne želim ništa za uzvrat, samo jedno pitanje. Tišina, pa opet on, bi li vjerovala nekome tko želi promijeniti tvoj život, a da te nikad nije vidio? Ana je progutala knedlu. Znala je da je na rubu nečega. Ili ludila, ili čuda. Pogledala je Emu, koja je u tom trenutku slagala komadiće pazli na tepihu, konačno s osmijehom. Ako je za moju kćer, vjerovat ću. Glas s druge strane rekao je, auto dolazi za 15 minuta. Ne moraš ni izaći ako se predomisliš. Ali ako izađeš, vrata se otvaraju. Poziv je prekinut. Ana je ostala s mobitelom u ruci, osjećajući da su joj svi trenuci u životu do sada vodili ovome. Pogledala je svoje iznošene tenisice kraj vrata. Pokrila Emu, koja je sada zaspala. Otišla do ormara i izvadila jedinu torbu koju je imala. U nju stavila 3 pelene, zamjensku majicu i stari plišani zec koji je bio Emini sve od rođenja. Točno 14 minuta kasnije ispred zgrade se zaustavio crni automobil, bez oznaka ali s vozačem u odjelu. Ana je uzela Emu u naručje i stala na prag. U prsima joj je gorjela ista ona mješavina straha i nade s kojom je poslala onu prvu poruku. Samo ovaj put nije bila sama. Vocedi se, Ana je stajala ispred zgrade, stisnutih usana, Semom u naručju i torbom prebačenom preko ramena. Snijeg je tiho padao, prekrivajući pukotine na asfaltu i tragove nečijeg jučerašnjeg života. Crni automobil s tamnim staklima nije se pomaknuo ni centimetra, ali vozač je izašao, bez riječi otvorio stražnja vrata i s blagim naklonom pokazao da mogu ući. Nije rekao ni ime, ni kuda idu. Samo tišina, ista ona koju je Ana već prepoznala. Tišina kao znak da je netko već sve odlučio, a nju samo pita da li ima hrabrosti krenuti. Sjela je, smjestila Emu uz sebe i pogledala kroz prozor. Grad je prolazio, ali nije ga vidjela. Pitala se tko je ta osoba koja šalje novac potpunim strancima, koja organizira prijevoz usred noći i zna sve, ali ne traži ništa za uzvrat. I zašto baš ona? Nakon skoro pola sata vožnje, automobil se zaustavio pred velikom staklenom zgradom na rubu Zagreba. Nije to bila klasična vila ni luksuzna kuća, više poslovna zgrada pretvorena u dom. Vrata su se otvorila automatski, a unutra ih je dočekala žena u bijeloj košulji i trapericama. Lijepa, smirena, s kosom vezanom u rep i pogledom koji je bio i blag i oprezan. Ja sam Iva, rekla je i uzela torbu iza Nine ruke. Ti si Ana, dobrodošla. I ovo je mala Ema, zar ne? Ana je samo kimnula, osjećala se kao da sanja, kao da su je negdje zabilježili, ali ne zna kad ni zašto. Ipak, unatoč nelagodi, osjećala je da ovdje ništa nije prijetnja, samo nepoznato. Uveli su ih u apartman unutar objekta, minimalistički, ali topao. Dječji krevet već je bio pripremljen, s mekanim dekama i medvjedićem na jastuku. U kuhinji svježe voće, mlijeko, sokovi, lijekovi uredno složeni na pultu. Ana je spustila Emu, koja je već bila pospana, i pokrila je. Iva je sjela nasuprot nje za kuhinski stol i natočila čaj. Pitaš se tko je on, zar ne? Rekla je tiho. Ana je podignula pogled. Nije morala potvrditi, Iva je znala. Zove se Marko. I nije prvi put da pomogne, ali s tobom je drugačije. Ana je nagnula glavu. Zašto? To ćeš morati njega pitati ako želiš. Sat vremena kasnije, dok je Ema mirno spavala, Ana je sjedila u dnevnoj sobi kada se vrata otvorila. Ušao je muškarac u jednostavnoj crnoj majici i trapericama,
Visok, kratke kose, s pogledom koji nije tražio potvrdu, samo iskrenost. Bog, rekao je jednostavno, ti si Marko? Kimnuo je, sjeo preko puta nje. Nisi pitala tko sam, samo si poslala poruku. Mnogi bi to nazvali očajem. Ja to zovem iskrenošću. Ana nije znala što reći. Osjećala je kao da je svaki dio nje izložen, ali ne pod svjetlom osude, već pod svjetlom mogućnosti. Ne nudim ti milostinju, nastavio je. Nudim ti priliku. Imam projekt. Tražim ljude koji nemaju ništa, jer oni znaju vrijednost svega. Ana je stisnula usne. Ne znam što mogu dati. Ne znam ništa posebno. Samo sam majka. Marko je kimnuo. To je već više nego što misliš. Trebam nekoga tko zna slušat, tko zna prepoznati laž, tko zna kada šutjeti, a kada govoriti. I ti si pokazala sve to u jednoj poruci. Tišina se zadržala među njima. Ana nije znala što se događa, ali osjećala je nešto što već dugo nije, sigurnost, makar i privremenu. Osjećala je da je ovdje ne gledaju kao problem, nego kao potencijal. Što točno želiš da radim? Upitala je, oprezno. Marko je ustao, prišao prozoru i pogledao prema van. Za početak promatraj, uči, Iva će ti biti mentor. Ako odlučiš ostati, dobit ćeš posao, pravi, s ugovorom i plaćom. Ako ne, sutra ti mogu platiti stan, vrtić i pomoći ti da kreneš dalje sama. Tvoj je izbor. Ana je zadržala dah, navikla je na to da ljudi uzmu, ne da daju, da traže objašnjenja, da uvjetuju, a ovdje samo mogućnosti, te noći nije mogla spavati. Gledala je Emu i pitala se da li je ovo čudo ili iskušenje, ali jedno je znala, prvi put u dugo vremena nije osjećala samo prazninu, osjećala je početak. Sljedećeg jutra, dok je sunce obasjavalo staklene zidove kuće, Ana je obukla novu čistu majicu, svezala kosu i zakucala na vrata ureda u prizemlju. Iva je otvorila. Spremna sam, rekla je Ana. Iva se nasmiješila i ustupila joj prostor da uđe. Počelo je. Ina nije više bila žena koja šalje poruke u prazno. Bila je netko koga su primijetili i netko tko je odlučio odgovoriti natrag životom. Ana je sljedećih nekoliko dana živjela u svijetu koji joj je bio toliko stran da je svaki pokret činio da se osjeća kao uljez. Svaka stvar u toj staklenoj kući bila je tiha, precizna, bez pukotina i bez mirisa preživljavanja na koji je navikla. U kuhinji nije bilo ostataka od jučerašnje večere, u kupaonici nije bilo nedostataka deterđenta, a ormari nisu mirisali na vlagu, već na red. Iva je bila njezin vodič. Pokazivala joj je prostorije, učila je osnovama administracije projekta koji je Marko vodio, program za financijsku pismenost žena u teškim situacijama. Bio je to pravi posao s realnim odgovornostima. Ana je učila kako slati službene mailove, kako prepoznati potencijalne partnere, kako komunicirati bez straha. Iva joj nije podilazila, ali ju je vodila s nekom tihom čvrstoćom. Ipak, ispod te sigurnosti, Ana je osjećala nešto nerazjašnjeno. Kao da se dio nje još boji, ne Marka, ne Ive, nego same sebe u ovom novom svijetu. Trećeg dana, dok je pregledavala podatke na laptopu u zajedničkoj radnoj sobi, Ana je dobila poruku. Nije bila od Marka niti od Ive. Bila je od nepoznatog broja, ali s jednostavnim tekstom danas u 18:00, krov, samo ti i ja, bez potpisa, bez dodatnih riječi, ali znala je, to je on, Marko. Cijeli dan bila je napeta, pokušavajući obuzdati lavinu misli. Zašto krov? Što želi? Testirali je. I što ako pogriješi? U 18 točno, kada je Ema već spavala, a Iva sjela na kauč s knjigom, Ana je tiho izišla stubama do posljednjeg kata. Vrata koja su vodila na krov bila su odškrinuta. Iza njih Marko. Nosio je jaknu, sjedio na betonskoj prečki i gledao u daleki horizont. Snijeg je ponovno počinjao padati. Tišina je bila gusta. Nisam znala da ovo mjesto postoji, rekla je Ana tiho.
prilazeći. Većina ne zna, odgovorio je, ne okrećući se. Stala je pored njega. Pogled s krova bio je nevjerojatan. Svjetla grada su blistala kao da ni jedno od njih ne zna za bol koju je prošla. Znaš li što me natjeralo da ti odgovorim? Upitao je napokon. Ana je šutjela. Nije željela pretpostaviti. Tvoja poruka nije bila molba, bila je to borba. Svaka riječ je vikala, ali dostojanstveno. Kao netko tko još nije pao. Samo se sagnuo da pokupi dijete. Okrenuo se prema njoj. Po prvi put Ana je vidjela njegove oči izbliza. Nisu bile hladne, ni poslovne. Bile su pune tereta. I ja sam nekad bio dijete koje je slalo poruke u prazno, rekao je. Taj trenutak zauvijek će joj ostati urezan. Shvatila je da ispred sebe nema samo bogatog muškarca, već nekoga tko zna kako izgleda dno. I to ga nije učinilo slabim. Naprotiv, zašto si me onda doveo ovdje? Zbog sažaljenja? Pitala je. Marko je odmahnuo glavom. Ne spašavam nikoga, nije to moj posao. Samo tražim ljude koji znaju plivati kad su već naučili tonuti. Tišina. I što sad? Prošaptala je. Iz džepa je izvadio papir. Adresa. Grad koji nije prepoznala, Poreč. Tamo je vila. Mala, ali važna. Imaš priliku voditi jedan od naših programa. Test, ako želiš. 3 dana. Ti, Ema i 10 žena koje su prošle sve što i ti. Ana je primila papir. Pogledala ga. Još uvijek nije znala što je ovo sve. Humanitarna misija, psihološki eksperiment ili nešto dublje i iskrenije. Ako ne želiš, sve se briše. Dobit ćeš podršku. Stan, vrtić, posao u Zagrebu. Tvoj je izbor, rekao je. Spustila je pogled. Osjećala je da je na raskrižju gdje jedno vodi nazad, sigurnije poznato, a drugo naprijed, ali kroz nepoznato. I što ako pogriješim? Upitala je. Marko je slegnuo ramenima. Svi griješimo. Bitno je što napraviš nakon. Ana je gledala prema daljini. Grad je bio pod njima, dalek kao prošli život. Onda je pogledala papir. Auto dolazi sutra, pitala je. Već je na putu, odgovorio je. Spustili su se bez riječi. Ana je te noći gledala Emu kako spava, držeći onaj papir kao da je karta za nešto više. Više od sigurnosti, više od pomoći. Sljedećeg jutra, dok su sjedale u auto koji je čekao na istoj poziciji kao onaj prvi, Ana nije osjećala strah. Samo odlučnost. Nije znala tko je točno Marko, ni što točno želi. Ali znala je jedno, više nikada neće slati poruke u prazno. Sada je znala kome se javiti i znala je tko je. Netko tko ima što ponuditi i tko konačno ima moć da bira. Putovanje prema Poreču trajalo je više od 3 sata, ali Ana ga gotovo nije ni osjetila. Cijelo vrijeme držala je Emu za ruku, dok je kroz prozor gledala krajolik koji se postupno pretvarao iz zimskog sivila u nešto mirnije, skoro mediteransko. Nije znala što je čeka u toj vili, kakve su to žene, ni kakav je to test koji joj Marko zapravo priprema, ali osjećala je u kostima da ovo više nije pomoć, ovo je provjera. Ne samo nje kao osobe, nego njezine sposobnosti da izdrži, odlučuje, reagira i ostane. Kad su stigle, vila nije izgledala ni luksuzno ni moćno. Bila je jednostavna, s bijelim fasadama, prozorima od poda do stropa i velikim dvorištem s pogledom na more. Djelovala je tiho, uglavnom prazna, a opet nekako puna očekivanja. Kao da je ta kuća znala da dolazi netko tko nosi više od prtljage. Na vratima ih je dočekala starija žena, blage crte lica i kratke, sivo-plave kose. Ti moraš biti Ana, rekla je, pružajući joj ruku. Ja sam Darija, ovdje sam odgovorna za svakodnevni raspored. Ana joj je stisnula ruku. Emu je Darija pomilovala po glavi, zatim im pokazala smještaj. Mali apartman s 2 sobe, jednostavan, ali čist i svijetao. Na stolu je već čekao raspored. 3 dana, 10 žena, rad u grupi, evaluacije, predavanja i individualni razgovori.
Sve je bilo svedeno na to da Ana preuzme vodstvo. Nitko nije došao da je gleda, da joj pomaže. Svi su već pretpostavili da ona zna što radi. Ali Ana nije imala pojma što radi. Već prva večer bila je puna šutnje. 10 žena različitih godina iz različitih dijelova zemlje. Jedna s podočnjacima od nesanice, druga s tetovažama koje su vrištale prošlost, treća u šutnji koja je bila gušća od dima. Ana je sjedila za stolom s njima, čitajući imena, bilježeći prve dojmove. Nije ih znala voditi, ali ih je znala gledati. I ono što je vidjela bilo je poznato: umor, obrambeni zidovi, pogled koji traži razlog da ostane. Te noći, dok je Ema spavala, Ana je izašla na balkon. Pogled na more bio je potpuno tih, ali ona nije imala mira. Pitala se je li Marko ovo isplanirao kao test karaktera, kompetencije ili nešto treće. I što ako ne uspije? Sljedeće jutro počelo je naglo. Jedna od žena, Lucija, izbila je iz sobe vičući na Dariju da joj je uzela lijekove. Darija, smirena, nije odgovarala. Ana se umiješala instinktivno. Pokušala smiriti situaciju, odvukla Luciju sa strane, pitala što se dogodilo. Ispostavilo se da Lucija ima PTSP od bivšeg muža koji ju je držao na lijekovima godinama. Nije im vjerovala, nije nikome. Ana ju je samo saslušala. Nije nudila rješenja, samo prisutnost. Na kraju razgovora Lucija joj je rekla: ti znaš kako je, zar ne? Kad ti je zid bliži od vrata, Ana nije odgovorila, samo je kimnula. Tijekom dana ostale žene počele su joj prilaziti. Ne kao vođi, već kao nekome tko ne glumi da zna sve. Kao nekome tko ima svoje rane. I kroz taj prvi dan Ana je počela primjećivati da sve ono što je mislila da je slabost, njezina prošlost, njezin sram, njezin strah, postaje njezin alat. Marko se pojavio drugog dana nenajavljen. Ušao je tiho, bez pozdrava, i sjeo u zadnji red dvorane gdje je Ana vodila grupnu vježbu s temom "Što bih rekla sebi iz prošlosti da mogu?" Nije se predstavio ženama. Nije govorio. Samo je slušao. Ana ga je vidjela, ali nije ništa rekla. Znala je da test još traje i odlučila je ne glumiti. Kad je jedna od žena počela plakati, Ana nije ponudila papirnate maramice. Pustila ju je da završi i rekla: plači. Samo ovaj put znaj da te netko čuje. Nakon radionice, dok je stavljala bilješke u fascikl, Marko joj je prišao. Znaš što je najteže? Upitao je. Ana ga je pogledala. Ostati čovjek kad ti daju moć. A ti još nisi ni zatražila, a već si je dobila. Pogledala ga je u tišini. Znala je što znači njegov dolazak. Promatrao ju je, procjenjivao. Ne misliš da je prerano? Upitala ga je tiho. Za povjerenje, za odgovornost. Marko je slegnuo ramenima. Tvoj glas se čuje. Tvoj pogled se pamti. I tvoje ruke više ne traže pomoć. One sad nude. Te večeri, u tišini svoje sobe, Ana je razmišljala o tim riječima. O tome kako se sve promijenilo, iako se još uvijek osjećala ista, ali možda, pomislila je, nije poanta u tome da se promijeniš, nego da napokon vidiš tko si zapravo. Posljednjeg dana žene su joj prišle s malim pismima. Svaka od njih napisala je nešto što je nije mogla reći. U svakom od njih Ana je bila spomenuta kao netko tko ih je vidio. Kada su se vratile u Zagreb, Marko ih je dočekao pred zgradom. Pogledao Anu i rekao samo: spremna si. Ana nije znala na što točno misli, ali duboko u sebi znala je. Ako je i ovo bio test, prošla je. Ne zato što je bila najbolja, nego zato što više nije čekala da netko potvrdi njezinu vrijednost. Sama ju je pronašla, u očima onih koje su bile tamo gdje je i ona bila. U tišini staklene kuće, gdje se sve nekoć činilo dalekim, Ana je napokon osjetila da pripada. Tjedni nakon povratka iz Poreča prošli su u neobičnom ritmu. Ana je sada bila dio tima. Imala je vlastiti ured,
osobni raspored, zadatke koje je ispunjavala s preciznošću kakvu nije znala da posjeduje. Iva joj je postala nešto više od mentorice. Bila je prva osoba kojoj je Ana povjerila male istine koje godinama nije nikome rekla. O Eminom rođenju, o beskućništvu, o trenutku kad je skoro ostavila dijete pred bolnicom jer nije imala više snage. Marko se nije često pojavljivao, ali kad bi došao, atmosfera bi se mijenjala. Njegova prisutnost nije bila glasna, ali bila je odlučna. Nikada nije komentirao Anin napredak. Samo bi joj poslao kratku poruku vidim i njoj je to bilo dovoljno. Ne hvaliti, ne ponižavati, samo vidjeti. Jednog popodneva, dok je Ema crtala u dječjoj sobi staklene kuće, a Ana slagala izvještaj za novi program podrške ženama iz skloništa, stigla je poruka. Broj nije bio spremljen, nije bio ni poznat. Ali ime je pogodilo u želudac. Pozdrav, jesi me zaboravila? Tomislav, otac Eme. Čovjek koji je nestao kad je Ana ostala trudna. Čovjek koji je rekao da dijete nije njegovo, koji je udario šakom u zid i vikao da je sve laž. Godinama ga nije ni spomenula, ni s kim. Nije znala gdje je li živ, je li se promijenio. Nije ni htjela znati. Ruke su joj zadrhtale. Mobitel je pao na stol. Emu je pogledala instinktivno, kao da će je netko uzeti istog trena. Srce joj je lupalo u grlu. Otpuhnula je, pokušala ignorirati, ali 2 minute kasnije nova poruka. Znam gdje si. Hoćemo pričati kao odrasli. Imam prava na svoje dijete. Nije odgovorila. Umjesto toga otišla je do Ive. U uredu je sjela nasuprot nje i rekla samo javio se. Iva nije postavljala dodatna pitanja, nije tražila pojašnjenja, samo je upitala kako zna gdje si. Ana je slegnula ramenima. Ne znam, možda društvene mreže. Možda sam sama negdje pogriješila, ali zna. Iva je kimnula. Nije je tješila. Samo je uzela mobitel i rekla proslijedi mi sve poruke. Istog dana Marko se pojavio bez najave. Ovaj put nije bio u trapericama i majici. Nosio je sivi kaput. Lice mu je bilo napeto. Sjeo je za stol s Anom i Ivom. Znamo tko je. Bio je u Dugom Selu, prijavljivan više puta zbog nasilja. Posljednje 2 godine nema zabilježenih prijava, ali znamo da je u Zagrebu. I nije sam. Ana je problijedila. Kakav je to ton? Što to znači, An nije sam? Marko je pogledao u Ivu. Ona je preuzela. Jedan od bivših korisnika naših programa, Ivan Zelić. Čini se da je s njim u kontaktu. Imamo snimke kamera oko centra. Bio je ovdje prije 4 dana. Nije pokušao ući, samo je gledao. Ana je osjetila kako joj se želudac prevrće. Špijuniraju me. Promatraju te, ispravio je Marko i pitanje je zašto sada. Sljedeće jutro Ana je primila još jednu poruku. Ovaj put nije bila prijetnja. Bila je ucjena. Ne želim ti uzeti dijete. Samo mislim da je red da mi daš nešto. Znaš, netko mi je rekao da si sad bogata. Milijarderov projekt. To ne pada s neba. Ajde, budi fer. Par 1000 eura i nema problema. Ana je šutjela. Nije poslala poruku Marku. Nije otišla Ivi. Samo je otišla u kupaonicu, zaključala vrata i počela se tresti. Suze su tekle bez zvuka. Bila je bijesna. Na sebe, na njega, na svijet koji je, čak i kad dobiješ priliku, uvijek spreman povući te natrag. Ali kad je izišla iz kupaonice, nešto u njoj bilo je drugačije. Po prvi put nije se osjećala kao žrtva. Ne, bila je ljuta i spremna. Iva ju je našla kasnije u uredu, kako sama pregledava snimke s nadzornih kamera. Što tražiš? Upitala je. Ana je podigla pogled, dokaz da neću više bježati. U tom trenutku Iva je sjela pokraj nje, u tišini. Zatim je tiho rekla, ima nešto što trebaš znati. Ana je pogledala. Tomislav je znao gdje si jer ja sam mu rekla, prije 3 mjeseca nisam znala da će ovo učiniti. Nije bilo dogovoreno.
Taj trenutak bio je hladniji od bilo koje zime. Ana nije odmah shvatila što je čula. Ti, prošaptala je, Iva je kimnula. Bio je dio pilot projekta, uvjetno, nadzor. Htjeli smo provjeriti može li se rehabilitirati. Nije znao gdje si sve dok nije saznao tko si ti ovdje. Onda je tražio da razgovara s tobom. Ja sam prešutjela Marku. Ana je ustala. Grlo joj je bilo stisnuto, ali riječi su se same izgovorile. Ti si me izdala. Iva nije rekla ništa. Samo je gledala prvi put bez sigurnosti u očima. Te noći Ana nije spavala. Emu je držala bliže nego ikada i u glavi je počela slagati nešto što je dugo izbjegavala, plan, ne kako da se obrani, već kako da napadne, da preuzme kontrolu. Jer ako su je promatrali sve ovo vrijeme, ako su tražili slabosti, zaboravili su jednu stvar. Ana više nije ona koja moli. Ana sada bira oružje. Ana je sljedećeg jutra ustala prije svitanja. Nije spavala. Glava joj je bila teška, ali misli oštre. Iva, žena kojoj je povjerila sve, koja je znala najranjivije slojeve njezine prošlosti, sada se pokazala kao netko tko je to znanje koristio ne za zaštitu, nego za kalkulaciju. A možda i nešto gore. Možda je od početka sve bila igra. Iva je govorila prave riječi, imala smiren pogled i gestikulaciju nekoga tko zna kako da se svidi. Ali sada sve se činilo kao gluma. Od prvog dana Ana je znala da mora razgovarati s Markom, no nije mu odmah pisala. Nije htjela impulzivnu reakciju, željela je dokaze, tvrdu istinu i odlučila je do njih doći sama. Počela je s arhivom. Unutarnji serveri imali su zapisnike svih ulazaka i izlazaka iz staklene kuće. Ime Tomislav Radić pojavilo se 4 puta u posljednja 3 mjeseca. Nijedan put nije bio evidentiran kao posjetitelj, ali na snimkama tu je bio u pozadini hodnici, parkiralište, pa čak i jedan kadar s igrališta gdje se igrala Ema. Ana je zurila u ekran, osjećajući kako joj ruke postaju ledene. Nije se usudio ući, samo gledati, čekati, loviti. Kao predator koji zna da plijen još nije spreman da potrči. Preuzela je snimke na USB i sakrila ih u dno svoje torbe. Znala je što sada mora napraviti. Kada je ušla u Markov ured bez kucanja, samo je podigao pogled s laptopa. Nije se iznenadio. Nije rekao ni riječ. Samo ju je pustio da stane ispred njega i položi USB na stol. Gledaj, rekla je hladno. Marko je pogledao datoteke, a onda i snimke. Gledao je dugo, bez riječi. Ana je cijelo vrijeme stajala, bez pokreta. Kada je završio, rekao je, znao sam da je nešto krivo, ali ne da je to išlo ovako duboko. Znači, Iva, pitala je, glasom koji je pucao. Marko je klimnuo. Imala je dopuštenje za pilot program. Ali nikad joj nisam dao zeleno svjetlo da uključi tebe. Ona je odlučila da Tomislav može biti rehabilitiran, da se može popraviti, bez da me pita. Ana je sjela. I sad ja rješavam to. Iva će biti suspendirana dok se ne obavi interna istraga. Ne, prekinula ga je. Nećeš je ti riješiti. Ja hoću. Marko je podigao obrve. Ana, ne. Ovaj put neću da me netko drugi brani. Sve vrijeme sam ja bila test, sad neka oni budu. Te večeri Ana je poslala poruku Tomislavu. Iva ju je učila kako se kontrolira narativ, kako se vodi razgovor. Sad će to znanje iskoristiti. Vidimo se. Samo ti i ja, nema policije, nema Marka. Ako stvarno želiš svoje dijete, pogledaj mi u oči. Odgovor je stigao za nekoliko sekundi. Skladište u Dugavama, ponoć, dođi sama. Nije nikome rekla, čak ni Marku. Znala je da bi je pokušali zaustaviti, ali više nije bila spremna trpjeti nečiju zaštitu kao milostinju. U ponoć, u starim trapericama i s jaknom, koja nije mogla prikriti tresenje u rukama, Ana je došla do skladišta. Mobitel u džepu snimao je sve. Iza kutija skriveni mikrofon. Tomislav je već bio tamo.
mršaviji nego što ga je pamtila, s očima koje nisu imale kajanje, samo proračunatu glad. Pored njega, kao iz sjene, pojavio se i Ivan Zelić, bivši korisnik centra, sada otkriven kao njegov saveznik. Obojica su je gledali kao da je plijen. Lijepa si, rekao je Tomislav, za ženu koja je mislila da me se može riješiti. Ana je stajala mirno. Došla sam razgovarati. To si htio? Htjeo sam više, ali možemo početi s tim. Razgovor je trajao 17 minuta. Snimka je zabilježila sve. Ucjene, prijetnje, priznanja. Ivan je otvoreno rekao da je provalio u sistem centra da bi došao do njezine dokumentacije. Tomislav se smijao i govorio kako će sve iznijeti javno ako mu ne isplati 5.000 eura. I da će, ako ne možeš platiti novcem, možeš drugim stvarima. U trenutku kad je izgovorio to, iz sjene su ušli policajci. Marko je bio tamo. Iva ne. Snimka je bila dovoljan dokaz. Obojica su uhićeni bez otpora. Tomislav je samo dobacio, znao sam da si ista kao svi. Ana je gledala kako ga odvode. Srce joj je lupalo, ali lice joj je bilo mirno. Kad su ostali sami, Marko joj je prišao. Zašto mi nisi rekla? Jer ovaj put nisam htjela da ti budeš razlog zašto sam preživjela. Iva se više nije pojavila u centru. Istražna komisija je otkrila da je dulje vrijeme koristila podatke korisnica za vlastite interne eksperimente. Testiranje granica povjerenja. Nije ju se kazneno gonilo, samo udaljilo. Ali za Anu to je bilo isto kao izdaja. Nakon svega, Ana je stajala u dječjoj sobi, gledala Emu kako crta sunce. Dijete nije znalo ništa o noći prije, ali Ana znala je sve. I više nije bila ona koja traži spas. Sada je ona zamka. I nitko više neće odlučivati umjesto nje. 24 sata nakon uhićenja Tomislava i Ivana, Ana je sjedila u prostoriji koja se donedavno činila kao simbol sigurnosti, a sada ju je podsjećala na sve krhkosti povjerenja. Bila je to soba za sastanke u staklenoj kući, ista ona gdje je prvi put držala sastanak, gdje je učila kako voditi grupu, gdje je prvi put povjerovala da možda vrijedi više nego što joj je svijet rekao. I sada sve se vratilo u tu istu točku. Marko je sjedio preko puta, oči umorne, ali bistre. Imaš ono što većina ne dobije, snimku, priznanje, legalno, dovoljno da ih držimo dalje godinama. Ali što sad? Upitao je. Ana je disala duboko. Pogledala kroz prozor. Iza stakla, Zagreb, tih i golem, kao i ona. Sad idem dalje. Neću više bježati. I neću više čekati da mi netko da zeleno svjetlo. Vrijeme je da ja stanem ispred svega. I njih, i tebe, i mene. Marko je podigao obrvu, ali nije rekao ništa. Ana je izvukla fascikl. U njemu detaljan plan. Program za žene koje su bile izložene psihološkom nasilju. Ne kao korisnice, već kao aktivne suradnice. Ana je htjela da one vode, da one pričaju, da one budu lica. Želim ih okupiti, neću da budu samo brojke, želim da budu štit. Jer kad žene stanu jedna uz drugu, nitko ne ulazi kroz tu obranu. Marko je čitao plan, stranicu po stranicu. Kad je završio, samo je rekao, i kako planiraš to provesti? Sama? Ana mu je pogledom odgovorila, ne, nije sama. I znao je to. U danima koji su slijedili, Ana je kontaktirala sve žene koje je vodila u Poreču i one iz drugih programa koje je susretala. Sastanci su se nizali. Svaka je nosila svoju priču, ali sve su imale jednu zajedničku točku. Umor od čekanja da im svijet ponudi prostor. Ana im je rekla istinu o Tomislavu, o snimci, o tome da se može boriti i bez moći, sve dok imaš dokaz i hrabrost. Lucija, jedna od prvih žena koje je Ana vodila, rekla je, bit ću tvoja prva svjedokinja. Ako treba, reći ću pred kamerama, neka vide kako izgledaju žene koje više ne šute. To je bio trenutak kad se sve promijenilo. Uz pomoć Marka organizirana je velika javna tribina.
Mediji su pozvani, ali pod uvjetima, nijedno pitanje koje vrijeđa, nijedno traženje privatnosti koje žene ne žele dati. Bio je to prvi događaj pod Aninim vodstvom i prvi put da su žene iz sustava govorile kao liderice, a ne kao slučajevi. Dvorana je bila puna. Kamera, novinara, ali i nepoznatih lica, žena koje su došle vidjeti je li istina da postoji prostor gdje se mogu reći stvari koje se godinama šapću. Ana je stala pred mikrofon, u crnoj majici, svezane kose, bez šminke, namjerno. Nije htjela izgledati kao ikona, htjela je izgledati stvarno. Zovem se Ana, rekla je. I nisam bila žrtva samo kad sam bila s nasilnikom. Bila sam žrtva i kad sam šutjela. I kad sam mislila da ne vrijedim ništa. I kad sam prvi put poslala poruku ne znajući da će mi promijeniti život. Zastala je. Pogledala publiku. Neke žene su već imale suze u očima. Danas ne tražim pomoć. Danas nudim borbu. I nisam više sama. Tada su stale uz nju Lucija, Darija, još 3 žene koje su bile dio programa. Svaka je rekla po rečenicu. Nisu to bile velike izjave. Bile su istinite. Na kraju večeri, kad su svjetla pozornice ugašena, Ana je sjedila u kutu s mobitelom u ruci. Poruke su stizale svake minute, ne od poznatih ljudi, nego od nepoznatih žena. Svaka s istim tonom, mogu li doći, mogu li biti dio. Te večeri Ana je znala, program je živ. Marko joj je prišao i rekao, znaš da se u jednom trenutku moraš odlučiti, želiš li biti glas ili vođa. Ana je podigla pogled, zar ne mogu biti oboje? Marko je šutio, nasmiješio se blago i rekao, ako itko može, ti možeš. Ali ni Marko nije znao da je Ana već planirala sljedeći korak. U ladici njezinog stola bio je laptop na kojem je započela pisati knjigu. Ne priču o sebi, već o svima njima. O ženama koje su stale na vlastite noge, ne zato što su bile spašene, nego zato što su odlučile više ne padati. Knjiga još nije imala naslov, ali prva rečenica je već bila zapisana. Nisam tražila junaka, samo prostor da budem netko tko ne šuti više. Ana nije više bila ona koja traži pomoć. Bila je ta koja vodi, s pogledom usmjerenim prema idućem izazovu, jer znala je, prošlost će možda pokušati doći opet, ali ovaj put imat će na što naići, jer sada je hrabrost njezino oružje. Prošli su tjedni. Projekt koji je Ana pokrenula rastao je brže nego što je itko mogao zamisliti. Svaki dan donosio je novu poruku, novu priču, novu ženu koja je htjela progovoriti, sastanci, snimanja, intervjui, večeri bez sna. Sve je to postalo dio Aninog novog života. Bila je umorna, ali nije stajala. Bila je oprezna, ali nije bježala. Znala je da sada vodi nešto veće od sebe. Marko je i dalje bio prisutan, ali na drugačiji način. Nije više kontrolirao, nije postavljao uvjete. Bio je prisutan, tiho, ali jasno. Zvao bi je svakih nekoliko dana, bez poslovnih razloga, samo da pita kako je Ema, ili da pošalje poruku, nisam ti ništa zaboravio, ni onu prvu poruku, ni onu prvu tišinu. Ana bi odgovarala kratko, bez emocija, iako ih je imala. I on je to znao, ali nije forsirao. Jednog petka, dok je radila s Darijom na prijavi za Europski fond, stigla je obavijest. Poziv s nepoznatog broja. Automatski ga je ignorirala, ali poruka koja je uslijedila natjerala ju je da se zaustavi. Netko vas je prijavio za financijske nepravilnosti. Revizija dolazi za 3 dana. Pogledala je Dariju. Znaš li nešto o ovome? Pitala je. Darija je slegnula ramenima. Sve radimo po pravilima. Ako je netko odlučio sabotirati, znači da napredujemo. U tišini koja je uslijedila, Ana je osjetila ono poznato stezanje u grudima. Strah. Ne od optužbi, znala je da nema što skrivati. Strah da će netko opet preuzeti kontrolu. Da će netko iznutra, ne izvana, srušiti ono što je gradila. Te večeri otišla je u šetnju. Bez Eme, bez mobitela, bez plana.
U parku kraj jezera Jarun sjela je na klupu. Zrak je bio hladan, ali čist. Zvukovi večernjeg Zagreba čuli su se u daljini, kao pozadina nečeg većeg. Pogledala je u vodu i upitala se, tko je sada ona, jesam li vođa, ili samo netko tko je dobro iskoristio tuđu priliku. Nakon pola sata pored nje se sjeo Marko, bez riječi, bez poziva, kao da je znao gdje će je naći. Znaš za reviziju? Pitala je. Kimnuo je. Znam i tko stoji iza toga. Ana ga je pogledala. Iva vratila se. Pokušava dokazati da si projekt izgradila na lažima, misli da ćeš pasti kad ti izbace tlo pod nogama. Ana se nasmijala. Gorak smijeh. Što bi ti na mom mjestu napravio? Upitala je. Marko je slegnuo ramenima, zvao odvjetnike, umrežio kontakte, pojačao obranu. Ali ti nisi ja, rekla je, i ja to neću. Marko je šutio, znao je da je odgovor došao, da Ana neće više tražiti zaštitu, ni od sustava, ni od njega. Tišina je trajala dugo, dok on nije progovorio. Znaš, još uvijek želim nešto reći, ali neću ako nisi spremna. Ana je okrenula lice prema njemu. Pogledala ga ravno u oči. Reci, Marko je udahnuo. Volim te. Bilo je to najtiše što je ikada rekao. Bez pompe, bez očekivanja. Ana je zatvorila oči na trenutak. Znala je da nije vrijeme. Ali znala je i da ne može pobjeći od onoga što osjeća. Ne mogu sada biti netko s nekim. Ne još. Ne dok ljudi misle da sam ovdje jer me netko spasio. Marko je kimnuo. Znam i poštujem. Ne želim biti žena milijardera. Želim biti netko tko je sam stao na noge. I jesi, rekao je tiho. Želim dom, ali na tlu koje sam ja izgradila. Ne tvoje i ne iz ovisnosti. Zato te i volim, rekao je i ustao. Dok je odlazio, Ana je gledala u noć. Znala je da ga je odbila, ali ne zauvijek, samo dok ne postane potpuno svoja. 3 dana kasnije revizija je došla. Ana ih je dočekala sama, s dokumentima, računalima, bilješkama. Svaka stavka bila je čista, svaki podatak transparentan. Nakon 6 sati revizorski tim rekao je ono što je ona već znala. Sve je u redu, bez nepravilnosti. Projekt je primjer dobre prakse. Kad su otišli, Ana se zatvorila u ured. Nije plakala, nije slavila. Samo je sjela, otvorila svoj laptop i nastavila pisati. Knjiga je sada imala naslov Izbor, neovisnost. I bila je spremna da jednog dana, kad Ema poraste, može pročitati svako poglavlje i znati da je njezina mama birala put. Sama, svjesno, hrabra. I više nije tražila ruku da je povuče, sama je bila most. 3 mjeseca nakon što je projekt prošao reviziju i očistio se od sumnji, Ana je stajala na pozornici gradske vijećnice u Zagrebu, s mikrofonima uperenima prema njoj, ali bez straha. Ovaj put nije govorila o prošlosti, govorila je o budućnosti. I to ne samo o svojoj. U ruci je držala malu kutiju, jednostavno zapakiranu, bez ukrasa. Pred sobom je imala stol pun papira, brojeva, nacrta i planova. Ali ono što je imala u toj kutiji bilo je važnije od svih brojki. Gledala je u okupljene žene, muškarce, mlade, stare. Sve one koji su došli ne zbog senzacije, nego iz potrebe da čuju što će reći netko tko je preživio i izgradio nešto novo. Ovo ovdje, rekla je, podižući kutiju, nije poklon. Ovo je priznanje. Ne za mene, za sve vas i za one koje još nismo sreli. Otvorila je kutiju i izvadila unutra zamotano pismo. Otvorila ga je i počela čitati. Draga Ana, ova kutija je za tebe, ali ne samo da bi je otvorila, nego da bi je prenijela dalje. U njoj se nalazi dokument, službeni papir o osnivanju udruge Korijen. Ime nije slučajno. Jer ono što si ti napravila nije bila akcija. Bio je to početak, zasađeno sjeme. I sada je vrijeme da to sjeme dobije zemlju, dom, prostor za rast. Tvoj glas je bio poziv, ali tvoj rad je postao temelj.
Korijen neće biti samo organizacija. Biće sigurno mjesto. Biće vrata koja ostaju otvorena. Biće mjesto gdje žene neće dolaziti da traže, nego da grade. Zahvalan sam ti za sve što si naučila mene i nas. Za ono što si odlučila postati i za ono što si odbila postati. Ova udruga nosit će tvoje ime u svakom svom kutu. Ne zato da te uzvisi, nego da podsjeti da je moguće. S poštovanjem, Marko. Ana je zastala. Tu bi pogledala prema publici. Nitko se nije pomaknuo. Tišina je bila gusta, ali ne neugodna. Bila je puna poštovanja. Položila je pismo natrag u kutiju i rekla: Korijen je sada stvaran. Imat ćemo ured. Imat ćemo tim. Ali najvažnije, imat ćemo vrata. I nikada neće biti zatvorena za one koje dolaze s pitanjem: imam li još šansu? Te večeri, dok su svi odlazili, Ana je ostala posljednja u dvorani. U ruci je i dalje držala kutiju. Došao je Marko, u odjelu, ali s istim tihim pogledom. Nisu morali govoriti ništa. Pogledi su im bili dovoljni. Znaš da ne moraš više sama, rekao je tiho. Znam, odgovorila je, ali sada biram da budem sama dok ne odlučim drugačije. To je ono što nisam nikada imala, izbor. Marko joj je pružio nešto, ključ, ured na tvoje ime, svi računi su tvoji. Samo reci kad želiš krenuti. Ana je uzela ključ, ali nije ga još pogledala. Nije htjela da sve ovo izgleda kao kraj. Znaš, kad sam ti poslala onu poruku, nije mi bilo bitno hoće li netko odgovoriti. Samo sam htjela da negdje ostane trag da sam postojala, da sam pokušala. I sada, pitao je Marko, sada više ne pokušavam, sada živim. U sljedećim tjednima Korijen je postao više od prostora. Bio je centar za pravnu pomoć, psihološko savjetovanje, edukaciju i kreativne radionice. U svim sobama stajala je jedna rečenica istaknuta na zidu. Tamo gdje misliš da si pukla, počinje tvoj rast. Ana je stajala u hodniku i gledala žene koje dolaze i odlaze. Jedna je nosila dijete, druga torbu s bilježnicama, treća samo pogled pun srama, ali sve su one bile točke u istom lancu. Jedne večeri, kad je Ema već zaspala u sobi pored, Ana je sjela za svoj stol i pogledala posljednje stranice knjige koju je pisala. Na marginama je bilo ispisano jedno ime, udruga Korijen. Nije više bilo sumnje, nije više bilo čekanja. Ana je konačno imala ono što nikada nije mogla ni zamisliti u onoj prvoj noći kad je poslala poruku očaja. Imala je dom, imala je ime i sada je to ime pomagalo drugima da ne ostanu bez svoga. Korijen više nije bio metafora, bio je stvaran. Zagreb, godinu dana kasnije. Bio je običan proljetni dan. Sunce se presjavalo preko prozora nove zgrade u Novom Zagrebu, gdje se sada nalazio glavni prostor udruge Korijen. U uredu, iza staklene pregrade, Ana je sjedila za radnim stolom. Ema, sada već petogodišnjakinja, crtala je obrise kuće na papiru, dok je u pozadini svirao tihi radio. Sve je bilo tiho. Ali to više nije bila ona bolna tišina praznine. Bila je to tišina mira. U toj tišini Ana je pripremala objavu. Ne govor, ne promotivni tekst, ne nešto službeno. Samo jednu iskrenu poruku koju će objaviti na društvenim mrežama. Poruku koju je dugo nosila u sebi, ali nikada nije napisala. Otvorila je laptop, udahnula i počela pisati: nekad sam slala poruke u prazno. Danas više ne šaljem, danas gradim. Danas ne molim, danas odlučujem. I ne počinjem iz početka, jer ovo nije novi početak, ovo je nastavak. Nastavak onoga tko sam oduvijek bila, samo me nitko nije slušao. Kliknula je objavi, ništa više, nije čekala lajkove, nije gledala komentare. Samo je ustala, otišla do Eme i sjela pokraj nje. Što crtaš? Pitala je tiho. Kuću, naša kuća, ali ne ona gdje spavamo, ona gdje dolaze mame koje plaču. Ana se nasmiješila. Točno tako, njihova kuća nije bila zgrada.
Bio je to prostor koji su stvorile, prostor gdje se suze nisu skrivale nego čistile, gdje su žene dolazile slomljene, a odlazile uspravne. Korijen je sada imao 4 podružnice, u Osijeku, Rijeci, Zadru i Splitu. Svaka je vodila svoju priču, ali sve su imale isti temelj, iskustvo. Ne pomoć odozgo, nego ruka sa strane. I sve su potekle iz prve ideje, iz prve poruke poslane jedne noći kada se sve činilo izgubljenim. Te večeri, nakon što je zatvorila ured, Ana je otišla s Emom na Jarun. Na isto ono mjesto gdje je sjedila s Markom kad je rekla da ne želi biti nečija žena, nego svoja. Sada je znala. Ne moraš biti ničija da bi bio netko. Ne moraš biti spašen da bi spasio druge. I ne moraš početi iz početka da bi bio nov. Marko se više nije pojavljivao često. Putovao je, vodio svoje poslove, ali svakog mjeseca, na isti dan kada je prvi put uplatio novac, slao je isti iznos, ne Ani, ne Emi, nego Korijenu. Uplata bez opisa, bez potpisa, ali Ana je znala, to nije bio dug, niti osjećaj odgovornosti, bio je to znak da netko vidi, da netko vjeruje. Jedne noći, kad je Ema već spavala, Ana je otvorila posljednju stranicu svoje knjige. Knjiga je već bila u pripremi za tisak. Naslov Poruka u prazno. Posljednje poglavlje još nije imalo ime, samo praznu stranicu. Uzela je olovku i napisala: tišina je sada moj mir, jer sada znam tko sam kad nitko ništa ne traži od mene. I kada napokon nije važno što je bilo, već što mogu učiniti danas. Spustila je olovku, zatvorila bilježnicu, pogledala Emu kako spava s istim plišanim zecom kojeg je nosila kad su krenule prema nepoznatom automobilu onog prvog dana. I tada je shvatila. Nije bilo trenutka kada je sve odjednom postalo bolje. Nije bilo čuda, nije bilo velikog okidača. Bilo je samo jedno, odluka da ne bude više tiha. I sada, kad napokon može biti tiha, ta tišina nije prazna. To je tišina žene koja ne mora više dokazivati da postoji. To je tišina žene koja je preživjela i onda stala, uspravno, u središtu, vlasnica svog imena, Ana,